Već vidite, evo, tko nam je došao, ili tako. Ne, vi koji ste vani, vas lijepo pozdravim, sve one koji nas prate putem, a čuo sam da nas puno prati, da ima pregleda, puno putem medija. Da, s nama je naš biskup. A kažu, gdje je biskup, tu je crkva. A možemo i mi odgovoriti ovako. Gdje su mi, tu je biskup. Jel se slažete? Hoćemo uvijek ići tamo gdje je biskup i što on nam s crkva uči. Evo, što više reći, osim oče biskupe, izvolite, budite nam lijepe riječi ohrabrenja. Izvolite. Može jedan pjesak. Hvala lijepa mom imenjaku na uvodu. Evo, ja se pridružujem izrazima radosti i zahvalnosti za ovaj događaj, za ovaj drugi mladi fest u našoj Sisačkoj biskupiji u Hrvatskoj i izražavam posebno priznanje svima koji su i ovakvim posebnim, recimo to i teškim okolnostima pripremali i evo održali ovo drugo zborovanje u našoj biskupiji, u našoj Hrvatskoj, po uzoru na mladi fest koji se već evo 31. puta održao u Međugorju. Evo, prošle godine sam i sam predvodio naših 300 mladih iz biskupije na tom jubilarnom 30. mladi festu, a ove godine sam došao već malo kasnije, htio sam tamo posjetiti malo i naše prijatelje. I evo, bilo je to također vrlo skromno, odnosno drukčije, nisu bili predstavnici mnogih naroda, ali su bili domaći mladi iz uglavnom hercegovačkih župa i iz bosanskih, dakle, gdje su sudjelovali na tom zajednom evo, skupu molitve, razmatranja, kateheza, klanjanja, pobožnosti, križnom putu, molitve krunice i na samim slavljima svete mise. Evo, hvala svima koji ste i u Hrvatskoj učinili i u našoj Sisačkoj biskupiji mogućim da se dogodi ovaj drugi mladi fest. Festival je to mladih. Evo, zato je lijepo vidjeti vas mlade i kako ste evo, lijepo pjevali upravo ovu pjesmu koja se u Međugorju puno pjeva, Majci Božjoj. I vi ste budućnost naše crkve, na vama je i sadašnjost, ne samo budućnost, jer vi dajete i danas mnoge lijepe poticaje svojom mladošću, svojim zanosom, svojom odlučnošću da budete Božji, da doprinesete da naša domovina postane više mjesto gdje se vjera živi, ne samo spominje, ne samo kao neka tradicija prenosi, nego gdje je ona živa. A to znači da ste i vi nositelji žive vjere i da su to također oni kojima vi to želite prenijeti. Evo, nešto sam napisao, ne znam hoću li sve to pročitati, ali nešto ću vam reći i od srca, ali i to sam pisao od srca. Dakle, tema našeg drugog mladi festa je tko je žedan, neka dođe. To su riječi iz knjige Otkrivenja svetog Ivana Apostola u 22. poglavlju, dakle to su posljednje poruke, čak nosi naslov zaključak. Tu ima 10 rečenica i među njima, ne znam, druga ili treća, je upravo ova rečenica koja u knjizi Otkrivenja doslovno glasi: tko je žedan, neka dođe, tko hoće, neka zahvati vode života zabadava. Dakle, poziva nas apostol sveti Ivan, vidjelac na Patmosu, koji je napisao tu knjigu Apokalipsu, odnosno zadnju knjigu svetog pisma, da dođe svatko tko je žedan. Pitamo se, dakle, čega žedan, kamo da dođe i kako da dođe. On kaže jednostavno tko hoće. Ne kaže svi moraju, nego tko hoće. Dakle, naša je vjera ponuda, nije prinuda. Nikog se ne sili, svakomu se nudi Isus koji je taj koji zove.
i kaže neka zahvati vode života zabadava. Voda života sam je Gospodin koji nam život daje i njegov Duh Sveti koji se slika u tim modelima vode i koji nam želi ispuniti dušu kada smo žedni ne samo nekih naših zemaljskih, nego još više nebeskih sadržaja. I to nam se daje zabadava. To je, što bi teolozi rekli, gratia gratum data, milost badava dana. Ništa ne može zaslužiti Božju milost, Bog sam, jer je ljubav, želi sebe darovati čovjeku. Evo, mogli bismo reći da Sveti Ivan ovim riječima poziva sve koji budu čitali ovu njegovu knjigu i te njegove poruke da pristupe Isusu. Prije svega, žedan je, dakle, onaj koji čezne za Isusom, onaj koji ima potrebu da ga susretne, kojega Isus privlači. Evo, apostoli, dakle, bodri, poziva da bez straha dođu i da će naći vodu života. Evo, to je slika. Najgore je, znate, kada bi postojala neka potreba, a ne bi bio nikakav cilj koji bi mogao zadovoljiti tu potrebu. Zamislite si da neki putnik ide kroz pustinju nekoliko dana, već žedan i iznemogao, i sada konačno zadnjim snagama dođe do nekog sela i tu vidi ljude, stanovnike, i moli ih vode, vode. A oni da mu odgovore voda, što je to? Mi nismo nikad čuli za to, jel to postoji. Dakle, to ne bi bilo moguće, jer ta potreba koju čovjek ima, ima i svoj cilj, ima svoje zadovoljenje. Evo, Bog je stvorio čovjeka tako da još dok je u krilu majčinu, već mu se stvaraju organi, već ima oči koje su prilagođene svjetlu kojeg nikad nije vidio. I kada se rodi dijete i progleda, ono može, dakle, reagirati na poticaje svjetla i može gledati. Dakle, Bog je stvorio i potrebu, ali i sredstvo kako se do te potrebe dođe. Dakle, ako ima neka čežnja, ali ima i ostvarenje te čežnje, nijedna nije čežnja, a da se ne može ostvariti koji je Bog dao. Evo, dok smo recimo gladni, znamo da postoji jelo koje će nas nasjetiti. Ako smo žedni, da postoji piće koje će nas napojiti. I tako bismo mogli nabrajati, ako smo bolesni, imamo liječnike koji će nas ozdraviti. Ako smo tužni i sami, postoje prijatelji koji će nas utješiti. Ako tražimo smisao života, postoji Isus koji će nam ga pokazati i darovati. Sveti Augustin je napisao jednu vrlo lijepu rečenicu o kojem bismo mogli čak napraviti čitavu katehezu, toliko je duboka, a glasi: nemirno je srce moje Bože dok se u tebi ne smiri. Evo, čovjek ima mnogo nemira, ima mnogo čežnji, ali prava najdublja čežnja, čežnja je za Bogom. I Bog može jedini ispuniti tu čežnju. Čovjek može lutati, može tražiti na krivim mjestima i na krivi način zadovoljenje te čežnje i misli da je nešto pronašao, da je nešto ispunio od toga što traži, ali zapravo često se prevari, jer ništa ne može i nitko ne može ispuniti njegove dubine i njegove najdublje čežnje osim Boga jedinoga. I ta blizina s Bogom i prijateljstvo s njime jedina je kadra zadovoljiti čovjekove najdublje potrebe. Evo, postoji i znanost, i sami znate, koja se naziva logoterapija. Dakle, to je nekakvo liječenje smislom. Smisao je čovjeku važan. Ako čovjek nema smisla života, onda luta i sam se gubi u različitim krivim putovima i pokušajima da nešto pronađe. Ali ako pronađe pravi smisao, potpuni smisao, duboki i onaj posljednji smisao svog života, a to je Bog, evo, onda može mišlju samo na njega liječiti
te svoje rane, taj svoj možda i lutalački i nekada krivi put kojim ide, a važno je dakle da ima taj smisao, a to je dragi Bog. Sveta majka Terezija, evo nedavno smo ju proslavili, 5. rujna je bio njezin blagdan, stavila je u svim svojim kućama po svijetu gdje žive njezine sestre misionarke ljubavi u kapelu pod križ riječi I am thirsty, ako to dobro znam pročitati, žedan sam. Jeli? Dakle, ona želi reći da je te riječi Isus izgovorio na križu i zapisao je Sveti Ivan nakon toga kako Isus znao da je sve dovršeno, da bi se ispunilo pismo, reče, žedan sam. A ondje je stajala posuda puna octa i natakoše na izopovu trsku spužvu natopljenu octom, pa je primakoše njegovim ustima. Čim Isus uze octa, reče, dovršeno je, i prignuši glavu predade duh. Evo, to je u 19. poglavlju Ivanova evanđelja. A sveta Terezija, sveta majka Terezija iz Kalkute piše: S križa Isus vapi, žedan sam. Njegova je žeđ bila za dušama. Čak i dok je visio tamo, umirući sam, prezren, žedan sam, zavapio Isus na križu kada je bio lišen svake utjehe, kada je umirao u posljemašnjem siromaštvu, napušten, prezren, slomljen u tijelu i duši. Govorio je o svojoj žeđi, ne za vodom, već za ljubavlju, za žrtvu. Isus je Bog, stoga su i njegova ljubav i njegova žeđ Boga koji je postao čovjekom. Ne samo što vas ljubi, nego i više od toga čezne za vama. Žeđa za vama ljubi vas uvijek, čak i onda kada se osjećate nedostojnima. Tišina je vrijeme za razgovor s Isusom. Što smo tiši, to postajemo bliži Isusu. Što smo više poput Isusa, to postajemo svetiji. Evo tako govori majka Terezija, ta velika žena naših dana. Evo, možemo usput reći i kako je ona Isusa bila također žedna. Ne samo da je osjećala da Isus za njom žeđa i za ljudima, za njihovom ljubavlju, za njihovim dušama, nego ona je bila i žedna Isusa i zapravo ga je svagdje tražila, u svakom čovjeku, a posebno u onom najbjednijem, najsiromašnijem, najbolesnijem. Ona je rekla da ona želi biti među najsiromašnijim ljudima i njima je željela pomagati, zato im je posvetila svoj život. Među najsiromašnijima, najpotrebnijima, ona je smatrala da su nerođena djeca. Ona je rekla kada je primala Nobelovu nagradu za mir u Oslu da nema mira na svijetu među narodima i među ljudima dok postoji abortus, dok se ubijaju začeta nerođena djeca. Kako može biti mira među ljudima ako nema poštivanja života od njegova začeća, dakle djeteta koje se ne može braniti? Ona je to vrlo jasno i otvoreno rekla pred tadašnjim moćnicima ovoga svijeta. Oni ju nisu baš rado slušali o tome, ali su joj pljeskali, valjda zbog drugih stvari, što je sve činila i čini njezin red po svijetu. Evo tako je govorila, a mi bismo mogli još koje mjesto u Svetom pismu promotriti koje govori o žeđi, o vodi koja je simbol Duha Svetoga i o našem odnosu prema Bogu i ljudima. Evo, neka mjesta ćemo još spomenuti. Evo, u 7. poglavlju Ivanova evanđelja imamo Isusove riječi koji poziva Židove: Ako je tko žedan, neka dođe k meni. Neka pije koji vjeruje u mene. Kao što reče pismo, rijeke će vode žive poteći iz njegove utrobe. To reče o duhu koga su imali primiti oni koji vjeruju u njega. Evo, to je završen citat. Vrlo slične riječi kao i Ivanove riječi u Otkrivenju, na kraju knjige Otkrivenja. Isus je dakle rekao, ali je pokazao sasvim jasno tko je cilj te žeđi. Ako je tko žedan, kaže, neka dođe k meni. Evo, ja ću mu dati dakle vode žive koje će poteći iz njegove utrobe, a to je Duh Sveti, dodaje Sveti Ivan evanđelista, misleći dakle da ta voda o kojoj Isus govori i koje smo svi mi žedni, a ne misli se tu na neku materijalnu žeć, nego na duhovnu žeć, je zapravo Duh Sveti.
Pneumatologija ili teologija o Duhu Svetom govori nam o trećoj božanskoj osobi u slikama. Tako Duha Svetoga pripisuje u znakovima, vidi u slikama golub, vjetar, vatra, a također i voda. Znamo da se prigodom krštenja Isusova na Jordanu pojavio golub nad Isusom. I začule su se očeve riječi, ovo je sin moj ljubljeni, u njemu mi sva milina. Nizozemski teolog Nguyen rekao je da je to temeljni tekst i temeljna spoznaja koju bi svaki kršćanin trebao imati, da je ljubljeno dijete Božje, da je po krštenju svatko od nas postao ljubljeni sin ili ljubljena kći Božja. Ako toga nismo svjesni, on kaže da je to naš glavni grijeh, onda se događa da može čovjek živjeti bez smisla, da se osjeća nevoljen ili da nekako gubi tlo pod nogama. Ali kada bismo svi duboko vjerovali to, evo ja sam ljubljeni sin Božji, ja sam ljubljena kćer Božja, u meni Bog nalazi svoju milinu, on me ljubi, on je toliko uz mene da je evo sina svoga dao, da je neprestano bliz sa mnom u svim mojim životnim putovanjima i tjeskobama i traženjima, evo onda bismo bili sigurni, onda ne bi naš život nekako vrludao, ne bismo se dali zavesti od različitih kušnja. Mi smo voljena bića. Kada Isus farizeju Nikodemu tumači jedne večeri smisao obraćenja i života u Božjem kraljestvu, tada mu kaže, zaista, zaista kažem ti, ako se tko ne rodi iz vode i Duha Svetoga, ne može ući u kraljestvo Božje. Evo tu Isus govori o potrebi da se čovjek ponovno rodi. Nikodem to ne razumije, pa pita kako može odrastao čovjek ponovno biti rođen, a Isus mu onda odgovara da je to od vode i Duha Svetoga. Dakle, preporođenje koje se traži za nas da bismo bili novi ljudi, da bi život bio u nama život vječni. Evo tu bismo mogli započeti katehezu o krštenju, kao što su te mistagoške kateheze, to znači kateheze tumačenja o tajstava koja je već netko primio. Recimo kada se krste katekumeni, pa onda oni bi trebali još dolaziti da im se objašnjava da dublje uđu u to tajstvo koje su primili. Evo tako je recimo Ćiril Aleksandrijski ili Sveti Ambrozije bili su posebni oci koji su se tome posvetili, pa u njihovim govorima i katehezama pronalazimo doista mnoštvo lijepih i dubokih misli kako možemo i mi svoju vjeru u krštenje produbiti. Recimo ima jedno mišljenje današnjih baptista, evo recimo konkretno, ali i anabaptista, pa onda i neki evangelika, gdje oni kažu kako to što Isus rekao da se treba krstiti iz vode i duha zapravo je odvojeno. Pa onda da ako se malo dijete krsti da je ono većinom samo kršteno vodom, ali da još nije kršteno duhu. Pa bi trebalo se posebno moliti da i još ga krstiti ponovno kada odraste, kada dođe do spoznaje i sam uzvjeruje da onda bude stvarno kršten i u duhu, ne samo u vodi. To doista nekad tako i izgleda, kada se samo krsti radi običaja, pa onda nema ništa od te vjere. A Isus govori o novom životu, o preporođenju. Dakle, duh nam se daje, pa makar to bilo i malo dijete, ali je pitanje da li se s duhom surađuje, da li se duhu otvaraju prostori naše duše, da on može djelovati i da nas on može mijenjati, da on stvarno od nas učini novog čovjeka, preporođenog čovjeka koji živi duhovnim životom, a ne samo nekim tjelesnim i izvanjskim koji možda pokazuje neku pripadnost zajednici i vjernika, ali on nije novi čovjek, on se nije promijenio. Njega samo Duh Božji može promijeniti, ali je Duh Sveti dan. Kao kada dobijete neki lijepi veliki dar i sada ga ne koristite. Stavite ga, ne znam, Mercedes dobiješ, ali ga staviš u garažu i nikad ga ne uzimaš niti voziš. I šta ćeš sada? Nikamo ne možeš doći. Badava imaš neko lijepo sredstvo i veliki ovaj dar. Tako i Duh Sveti, ako ga mi ne koristimo, ako mu ne damo da on u nama djeluje, onda smo mi zapravo uskratili djelovanje Duha Svetoga u svom životu, koji jest nas
preporodio, ali se mi nismo dali da nas on vodi. Voda je znak, dakle, tog potopa i pranja. U prvo vrijeme znamo, kršćani su se uglavnom krstili u tekućoj vodi, a poslije i u stajačici, u bazenima, i to potapanje bi značilo umiranje. Znači, prvo treba umrijeti starom čovjeku da bi se onda digao iz vode novi čovjek, ili u tekućici, ako potopimo tog starog čovjeka, onda se kaže grijesi su otišli, voda ih je odnijela, a sad si ti novi ustao, sad si čist i nema više u tebi starine, grijeha, nego si novi čovjek. Također i ovo trostruko pranje, ne samo uranjanje, znači dakle da umire stari čovjek, to jest da se čisti od grijeha i voda ih ispere. Evo, to je samo simbolizam. Međutim, Duh Sveti je taj koji čini da se to događa u duši. I čist onda čovjek uskrisuje na novi život. Bez obzira, dakle, je li to odrastao katekumen ili je dijete, ono po sakramentu krštenja postaje novi čovjek, ono se rađa u Duhu Svetomu za novi život. Evo, možemo tu malo stati, neka jedna pjesma krene, pa će još probati nešto poslije reći. Hvala vam na pozornosti. Thank you.
evo opet ja. Evo, dakle, htio bih još jednu sliku, a zapravo sam poslije mislio da bi trebalo dvije, pa ću probati nekako dva biblijska teksta malo eksplicirati. Radi se o jednom kojeg ste već uprizorili, pa mi je sad malo gotovo i neugodno, ali kad kažu i dvojica govore isto, ne kažu isto. Pa prema tomu možda nešto ja kažem i što još niste vi rekli kada ste govorili o susretu Isusa i Samarijanke. Evo, to sam mislio kao jedna tema koja je meni vrlo draga i važna, gdje je, dakle, Isus u 4. poglavlju Ivanove evanđelja razgovara s tom Samarijankom, a koji, evo, razgovor dovodi je do spoznaje da je on spasitelj. Evo, bilo je to u Siharu, u gradiću u Samariji, na Jakovljevom zdencu. Tu je, dakle, Isus u samom podnevu i on je žedan. I dolazi, dakle, ta žena zahvatiti vode, a njegovi su učenici, kaže Sveti Ivan, otišli u grad kupiti hrane. I sada Isus je mogao čutjeti, mogao je pustiti neka žena dođe, zahvati vodu i ode. Ali on je baš htio s njome zapodjenuti razgovor. I šta je rekao? Daj mi piti. Evo, vrlo jednostavne tri riječi, daj mi piti. A ona je začuđena, kaže, pa kako ti, koji si Židov, od mene, Samarijanke, tražiš da ti dadem piti? Jer, kaže Sveti Ivan, Židovi se nisu družili sa Samarijancima. I Isus na to okreće tu komunikaciju i on govori, kada bi ti znala tko ti to govori, ti bi od mene zaiskala vode žive, koja, evo, ti bi, dakle, primila vode žive. Evo, to je rekao Isus. Samarijanka se čudi kako, dakle, Isus govori da će sad o njoj dati vode, a nema ničime mi zahvatio, a zdenac je, kaže, dubok. To je nekakva sada čudna inverzija koja se događa. Međutim, Isus se ne da se šutkati i on ide dalje i njoj tumači, tko god pije ove vode, taj će opet ožednjeti, kaže Isus. A tko bude pio vode koju ću mu ja dati? Ne, neće ožednjeti nikada. Voda koju ću mu ja dati postaće u njemu izvorom vode koja struji u život vječni. Dakle, iznenađena Samarijanka, kad to čuje da bi mogla dobiti vodu i koja bi bila za vijeke, da joj utaži žeć, kaže, pa daj mi te vode da ne dolazim ovamo mučiti se svaki dan i da ovoga ne žeđam. No, nije shvatila što Isus želio reći, jer je ona željela, dakle, vodu koja ne bi presahnula, pa da, dakle, dobije to i više ne mora tu dolaziti na bunar. Ali joj to Isus ne nudi. On, dakle, govori o Duhu Svetomu koji otažuje duhovnu žeć. I kako se razgovor nastavljao prema Svetom Ivanu, žena se više shvaća da ona doista govori s Mesijom, Kristom, i nakon što je on otkriva njezin život, zaključuje, Gospodine, vidim da si prorok. A nakon toga odlazi u grad i svima govori što je to Isus rekao, te se pita da nije to Krist. Dakle, već je došla do neke više spoznaje od proroka da je taj Isus možda Krist. A onda i Samarijanci dolaze i žele vidjeti tog Isusa koji je to ženi sve otkrio i kada s njime razgovaraju, tada zaključuju, sada više ne vjerujemo zato što nam je to žena rekla, nego sami smo čuli i znamo, ovo je u istinu spasitelj svijeta. Evo, do te spoznaje i mi bismo željeli doći, jer Isus doista ima tu vodu živu, Duha Svetoga, koga može dati svakomu koji ga zaište i neće više žeđati. Kada se utaži ta žeđ duhovna, da susretnemo Boga samoga, da nam Bog dođe u susret, evo tada više ne trebamo ići u tom smislu tražiti neke zemaljske surogate koji bi eventualno mogli privremeno nas nešto razveseliti, ali nas trajno zapravo ne mogu zadovoljiti niti nam utažiti tu našu duhovnu žeđ.
Evo, mogli bismo samo još jednu teološku bilješku staviti ovdje kada se govori o Duhu Svetomu i u kom je on odnosu prema Isusu. Mi znamo da istočnjaci govore drukčije o izlaženju Duha Svetoga, pa oni kažu da Duh Sveti izlazi od Oca, čak neki kažu samo od Oca, dok mi na zapadu imamo pa i u vjerovanju Nicejsko-Carigradskom da izlazi od Oca i Sina. I taj filioque, taj i Sina, je bio i kroz stoljeća problematičan, ali meni se čini da je zgodno reći jednu sliku koju je, evo barem sam ja našao, zapisao naš Juraj Križanić, koji ovako opisao odnos izlaženja Duha Svetoga. Kaže, izvor je Otac, a Sin je jezero. Dakle, iz izvora napunja se jezero, a onda se iz jezera izljeva rijeka. To je Duh Sveti. Dakle, ta voda iz tog izvora, koji je jedini izvor, a to je Otac, je istina, dakle, došla samo od Oca, Duh Sveti. Ali i po Sinu, jer je evo i Sin tu, koji je, evo, poput tog jezera, sudjelovao u izlaženju Duha Svetoga. Evo, tako se može doći, evo, do lijepog zaključka da Duh Sveti je upravo rijeka Božje milosti. Ta voda živa koja nas čisti i vodi u susret životu. On je, kako ispovijeda vjerovanje, životvorac ili možda neki prevode oživljavatelj, zopojon. Dakle, onaj koji život daje ili koji nas oživljava, evo, jer je on duh života, duh ljubavi. Pa neka siđe na sve nas i utaži našu žeć, neka nas sve vodi i nadahnjuje, da svojim žarom rasplamsa našu ljubav i sve nas napoji tom ljubavlju. Evo, to je ta jedna slika koju ste već vi imali, pa ja vas zahvaljujem posebno Marino Legi, koja je izvela tu priredbu, taj kratki igrokaz, uprisutnila taj susret Isusa i Samarijanke. A ja bih još jednu sliku uzeo iz Svetoga pisma, a to je također iz Ivanova evanđelja, iz drugog poglavlja, gdje u Kani Galilejskoj Isus čini prvo čudo. Učinio je to na poticaj svoje majke, majke Marije, koja je također bila na toj svadbi gdje je bio Isus i njegovi apostoli. I ona je prva vidjela da su mladenci u nevolji i rekla mu je, vina nemaju. Evo, to je, neki kažu, najtužnija rečenica u Svetom pismu, malo se šalimo. Ali uglavnom svakako je bilo tužno za te mladence koji su sada ostali bez veselja. I on prvo, kao da ne želi, kaže, ženo, što imam s tobom, nije došao moj čas. Ali ona sluti, došao je taj čas i govori poslužiteljima, što god vam rekne, to učinite, poslušajte ga. I onda on doista kaže, napunite posude vodom, i tako dolazi do tog čuda da se ta voda pretvara u vino. Mogli bismo reći, i to je jedna žeć koju Isus želi utažiti, a to je žeć za radošću. Evo, voda označuje Duha Svetoga, ali i vino označuje radost, označuje ljubav, označuje veselje. Kada nema vina na svadbi, kakva je to onda svadba? Neće biti radosti. Evo, Isusu je bilo stalo i do toje ljudske, recimo tako, radosti. A ona je zapravo simbol Euharistije, koja je nebeska radost. Evo, vrlo zanimljivo, baš sam se našao u Lurdu 2008. godine, kada je umjetnik Marko Rupnik sa svojom ekipom tamo na pročelje bazilike stavljao mozaik otajstva svjetla Svete Krunice. I tu je stavio, nad jedna vrata, dvoja su vrata, nad jedna vrata je stavio Isusa i Mariju, kako sjede za stolom, a nad druga vrata je stavio jednu, dakle, zaručnicu i zaručnika kako drže jedan, dakle, bokal vina, odnosno, evo, kaleš pun vina. I onda on to nama tumačio kako je to zapravo teološki važna rečenica, vina nemaju, jer to znači da zapravo ti mladenci ljubavi nemaju. I to, može se reći, znači onda da nemaju ni životne radosti.
Pa možda je to tako da neki se povezuju u brak i ulaze u ženitbu, a nemaju one prave, duboke, istinske ljubavi. I Marija to vidi i govori svom sinu, pomozi im, evo vidiš, oni su u nevolji, treba im vino ljubavi. A onda se može reći ne samo za neke mladence ili za mnoge mladence, nego može se reći i za crkvu, odnos crkve i Krista. Sam Sveti Pavao kaže da je to tajstvo veliko, dakle ženitba, ali on smjera na Krista i crkvu. I Krist je zaručnik, a crkva je zaručnica. I mi svi koji vjerujemo u Isusa, evo mogli bismo dakle se u tome prepoznati, pa da možda i za nas Marija ne kaže, evo oni ljubavi nemaju, oni bi trebali voljeti tebe, Gospodine, ali njihova je ljubav mlaka, slaba, vodena. Daj ti to malo, umnoži, okreni tu ljubav da bude malo snažnija, da bude žarča, da bude gorljivija. Evo to Isus može, treba mu se samo obratiti, treba ga zamoliti. Ali zanimljivo da to baš Marija vidi, da ona tu želi posredovati i da to ona čini kada evo svome sinu govori o tome kako evo ovi u Kani nisu imali vina. Dakle, govori i za crkvu, da mi dovoljno ne volimo svoga Gospodina. Možemo reći i za čitav svijet, da također kaže to da vina nemaju, da znači Boga ne vole, da nemaju dovoljno životne radosti, da mnogi ljudi žive kao sjene na svijetu, bez prave životne radosti, bez smisla. Vidite koliko se mladi zavodi, koliko mladih ljudi se drogira, koliko mladih ljudi luta bez cilja svoga života. I potrebno im je nekada da udare glavom, što se kaže, o dno, i da se probude, da vide da tako ne može, da to nije pravi put. A tu onda uvijek Marija uskače, ona kaže, evo, pomozi Gospodine. I mi s njome bismo trebali zavapiti, evo, pomozi Gospodine, spasi nas, pogibo smo. I tu se onda pretvara taj život koji je možda bezličan, voden, nekako bez okusa, u jednu evo, radosnu pjesmu, u ljubav, u žar, u ono što ispunja naše dane i pravim smislom hrani naše duše. Evo i to bi se moglo uz taj tekst žedan sam pripisati. Dakle, žedni smo vode žive, Duha Svetoga, a žedni smo i vina, žedni smo evo, radosti života, ljubavi. Evo, to nam može Marija isprositi. Evo, ja vam to svima od srca želim i zahvaljujem na pozornosti.